Sukladno točki 27 pravilnika o organizaciji i radu Hrvatske državne samouprave, 14. ožujka održana je izvanredna sjednica Skupštine u uredu HDS-a. Za sastanak je bilo predloženo 8 točaka dnevnog reda, od kojih se nije raspravljalo o 6. točki, raspravo o pravilniku o plaćama, naknadama i drugim materijalnim pravima radnika nonprofitnog poduzeća Hrvatsko kazalište Pečuh. A zbog nastale epidemije koronavirusa raspravljalo se i o istome. Posebno pozdravljam našeg glasnogovornika, članove vanjske, odnosno voditelje institucija, medije, i onda mislim da možemo početi. Prva točka dnevnog reda bile su izmjene i dopune proračuna HDS-a, ureda i institucija za 2019. godinu. Skupština je jednoglasno izglasala izmjene i dopune proračuna HDS-a, ureda i institucija za 2019. godinu. Zapravo imali smo sjednicu zbog proračuna i modifikacije izmjene proračuna. To je i za 19. godinu, a i za 20. godinu već. To što se tiče 2020. to je zato jer smo dobili potporu od vlade za obnovu, odnosno proširenje obrazovnog centra Miroslava Krleže u Pečuhu i završetak radova u kulturnom centru u Baji i potporu za organizaciju usavršavanja pedagoga na otoku Pagu. U drugoj točci dnevnog reda zastupnici su mogli čuti informacije o izmjenama u javnom obrazovanju Hrvata u Mađarskoj. Govorilo se o nacionalnom obrazovnom standardu. O novom nosu pitali smo Gabora Đorvarija, ravnatelja Hrvatske škole Miroslava Krleže. Znači, situacija je tada jednostavno satnica koja je u starome nacionalnom obrazovnom standardu postojala, znači prijedlog satnice za manjinske ustanove, ta sada nije objavljena. Radili smo na tome i u Državnom narodnosnom vijeću koji je pridružen ministarstvu kao savjetodavno tijelo ministrovo, iako sada u zadnje vrijeme nema one kompetencije kao do sada, ali to su ipak predstavnici 13 manjina, stručnjaci koji su shvatili taj problem i predložili nadležnom ministarstvu da se to kompenzira. Na skupštini se raspravljalo o takozvanom bunjevačkom pitanju, o čemu je izlagao zastupnik Dinko Šokčević, savjetnik HDS-a za društveno-politička pitanja. O položaju bunjevačkih Hrvata danas u Bačkoj pitali smo zastupnika Josu Ostrogonca, koji je ujedno i predsjednik Saveza Hrvata u Mađarskoj. Veoma mi je drago da je to pitanje svakako bilo na današnjoj skupštini i da je skupština prihvatila jednoglasno jednu deklaraciju s jednom rečenicu rekavši da je to da smo mi Bunjevci pripadnici hrvatskog korpusa, manjina Hrvata i želimo to i ostati. Nažalost, situacija u Bačkoj je kaotična na tom nivou, jer nažalost neki Bunjevci negiraju hrvatstvo, što je njihova briga. Međutim, to već nije njihova briga da svi napadi protiv nas, Hrvata, manjinskih samouprava, kulturnih udruga hrvatskih, što ide sa strane tih ljudi, to je već, ja mislim, čak i za sud. Predsjednik HDS-a Ivan Gugan ukratko je predstavio pripreme koje se vrše za osnivanje hrvatskog internata Collegium Croaticum, što je Skupština jednoglasno prihvatila. Osim toga, smo izglasali da ćemo utemeljiti jednu novu instituciju, to se zove Hrvatski internat Collegium Croaticum, u kojem želimo okupiti mlade studente koji žive trenutno u Budimpešti hrvatskog podrijetla i želimo da se oni uključe u taj društveni, politički, kulturni život hrvatske zajednice. Zbog epidemije koronavirusa predsjednik HDS-a kazao je i upozorio kako svi trebamo slijediti državne propise i na institucionalnoj razini. Mnogi nastupajući programi HDS-a su otkazani i održat će se u kasnijim terminima. Ali svakom mogu samo reći da pazi što taj stožer što govori, što vlada poručuje i da svi pripazimo jedno na druge.
Sve materijale održane skupštine možete pronaći na web stranici horvatok.hu ili kliknite na link u infobloku ovoga video priloga.